Dobar vam dan i dobro vam more. Uplovili smo u rujan, a kako nam je kolovoz bio poput veljače prevrtljiv, veselimo se i nadamo babljem ljetu. Ova nam je emisija, uvjerit ćete se, morsko-športska. Imamo i jedan rekord. Nikada naša kamera nije bila dublje. Spustila se na 183 metra pod morem. Dočekati novog svjetskog rekordera u ronjenju na dah u disciplini no limit. Iza mene je 183 metra dug konop. Do tamo i natrag propješačio sam za 2 minute sa 60 udisaja. Višestrukom svjetskom rekorderu u ronjenju, Herbertu Nitschu, za to će trebati nešto manje od 4 minute, ali u jednom dahu, da ode do dubine novoga svjetskog rekorda. Suci Međunarodne organizacije ronjenje na dah, Riječanka Melita Adanj i Šveđanin Jonas Nilsson, već su na mjerenju konopa na Žirju pokazali da neće biti nikakvog popusta, a kamoli propusta. Trebalo je označiti svu silu svjetskih i nacionalnih rekorda koje će u različitim disciplinama pokušati oboriti 15-rostruki svjetski rekorder Herbert Nitsch, 36-godišnji pilot putničkih zrakoplova, njegov prijatelj i liječnik iz Njemačke Karsten Schneider i mladi Rus Aleksej Molhanov. Nastojat ću zaroniti na 110 metara. Ovo je moja oznaka i novi ruski rekord. Pokušaj prvi nakon cjelodnevnih priprema. Isplovljavanje iz Žirajske uvale Tratinska prema svitioniku Blitvenica. Dubina oko 150 metara. Ovo je disciplina variabil i pokušat će Herbert Nitsch osvojiti svjetski rekord dubine 141 metar. Putovanje u morski ponor tijekom kojeg Herbert u mali crveni balon sprema zrak iz pluća trajalo je točno minutu i 15 sekundi. Povratak sa 141 metra s monoperajom uz konop išao je po planu, sve do 18 metara ispod površine. Izgubio je svijest. Za nas laike dramatični trenuci, no Herbert i Karsten uvjeravaju nas ništa naročito. Pri kraju izranjanja zamračilo mi se i izgubio sam svijest. Nakon toga sam iz sigurnosnih razloga uzimao kisik, no sve je u najboljem redu. Nema odustajanja. Nakon dana odmora, pripreme za novi pokušaj. Pripreme koje opet predugo traju. Ronioca svjetske klase ne prati odgovarajuća organizacija. Nastojali smo pronaći sponzore, ali na kraju smo sve morali platiti sami. Stoga se moramo nositi sa svim poteškoćama. Kad nemate puno novca, sve morate napraviti sami. Ovisite o prijateljima i pomoći sa strane, ali na kraju ipak sve funkcionira. Dolazak na mjesto ronjenja, 6 nautičkih milja jugozapadno od otoka Žirja, uz sve samo neobećavajući uvod, tramuntanu i oblačno nebo. Dubina 210 metara. Herbertove pripreme pozorno prate Karsten Aleksej, organizator iz šibenskog časopisa Navigator, hrvatski kolege i naravno suci. Disciplina No Limits, zaron s utegom, povratak s balonom. Herbert je krenuo, 11 metara dublje od dosadašnjeg vlastitog svjetskog rekorda, 172 metra dostignuta lani na istome mjestu. Motiv? Prijeći čarobnu granicu od 600 stopa, odnosno 182,88 metara. Zaron je trajao 2 minute. Povratak s balonom koji nije uspio otkvačiti tek minutu i 10 sekundi. Torpediranje s dubine od 183 metra i tlaka od 19 bara prošlo je srećom bez posljedica. No Herbert je, pokušavajući se osloboditi balona u borbi za goli život, nakratko zaronio glavu. Trebalo je pričekati odluku sudaca, hoće li rezultat biti priznat. No na pučini južno od Blitvenice i dalje je uzbudljivo. Nakon što je višestruki svjetski rekorder Herbert dosegnuo čarobnu granicu od 600 stopa, odnosno 183 metra, 19-godišnji Rus Aleksej krenuo je oboriti 2 ruska rekorda u kategorijama variable i no limit na 110 metara. Mladi je Rus u pratnji majke Natalije, rekorderke prekrasna ronilačkog stila, uspješno izranjao posljednje metre s novim ruskim rekordima, no na površini je sve izgubio, srećom bez težih posljedica.
Da bi se rekord priznao, mora nakon izrana u 15 sekundi biti sasvim, jeli, svješto bi se reklo. Mora pokazati, mora skinuti masku, štipaljku, znači sve ono što ima na sebi i jasno i glasno pokazati znak I'm okay. Sutton. Suci pregledavaju snimke, vijećaju. Herbert prepričava dojmove. I didn't dare to open my eyes in the beginning. U početku se nisam usudio gledati. Oči sam otvorio tek pri samome dnu. Prilično je tamno tamo dolje i vrlo mirno, nakon što se maknete od svog tog meteža i ljudi gore na površini. Odluka je donesena kasno na večer. Za sve je kriv zapetljani sigurnosni pojas. Završena je dojmljiva i uzbudljiva podmorska avantura rekordera ovog ekstremnog sporta, koji tvrde oni nije opasan. Opasnije je, kažu, bilo doputovati automobilima iz Njemačke i Austrije do naše obale. Pogodite gdje će pilot Herbert Nitsch na odmor sljedeće godine. Već je postavio novu čarobnu granicu, 200 metara. Dojedrili smo do kraja. Opet plovimo zajedno za 2 tjedna. Doviđenja.